taj stresnića vanje vručice. Ogi Janjića i njegovog tima. Još nisam prežalio onu hiljadu koju sam mu dao. Stojčić je trenutno prvi ulazi sa svojim konkurentom. Ovo je slika dana. Aplauz jedan. Iako Stojčić za sada ima prvo mjesto, pozivaju vas u najljepšu banju, banju Vručicu, mjesto Studenci, na veliku štraparijadu koju organizuje drugu godinu za redom. Otišli su skroz lijevo, jer ste vidjeli gore na izlazu.